Prekini tražiti sreću na istom mjestu gdje si je izgubio. Ako biraš između toga da budeš u pravu i da budeš ljubazan, izaberi da budeš ljubazan. Kada jednom izgubiš nekoga, nikada to nije ista osoba koja se vrati. U samoći stiče snagu i uči se oslanjati na samog sebe. Prije ili kasnije, osoba koja nosi dva lica zaboravi koje je pravo. Zrelost je spoznaja da pretjerano ulaganje u tuđe živote da bi dokazao svoju lojalnost samo pokazuje koliko manje cijeniš sebe. Prava snaga je pustiti ljude da te izgube, umjesto da moliš da te izaberu. Iskrenost je vrlo skupa stvar, ne očekuje od jeftinih ljudi. Neki ljudi brinu o tebi samo kada nešto radiš za njih. Kada počneš cijeniti sebe, bit će ti teže ostati u blizini ljudi koji te ne cijene. Nikada ne uzimaj tuđa osjećanja zdravo za gotovo. Nikada ne znaš koliko je hrabrosti bilo potrebno da ih podijele s tobom. Ako imaš više od 3 prioriteta, nemaš nijedan. Zlopamćenje je kao da uzimaš otrov i čekaš da druga osoba umri. Ako za nešto kriviš nekog drugog, nemoj očekivati da će se to popraviti. Kada osjetiš da te neko izbjegava, nikada ih više ne uznemiravaj. Budi oprezan s dobrim djelima. Ljubaznost ima svoje granice, a neki će iskoristiti tvoju velikodušnost. Zaista ne znaš osobu s kojom si dok se ne uselite zajedno. Nikada se ne vjenčaj s nekim bez da prvo živiš s njima. Očekivanje uvijek boli, zato nemoj očekivati ništa od drugih. Uništit ćeš svoj život pokušavajući usrećiti sve. Jedini put kada bi trebao gledati u nečiju zdjelu je da se uvjeriš da imaju dovoljno. Kada radiš za tuđi san, žrtvuješ svoj vlastiti. Većina ljudi će te prevariti ako im pružiš barem pola šanse. Život te može oboriti, ali sjeti se, ne gubiš time što padaš, gubiš time što ostaješ doli. Samo se budale žene zbog ljubavi, mudri se žene zbog svrhe i utjecaja. Ako ne možeš brinuti o sebi, ne možeš brinuti ni o kome drugom. Ako kažeš da ćeš nešto učiniti, učini to. Tvoja riječ je jedna od najvrednijih stvari koje možeš njegovati, a ako tvoja riječ izgubi tu vrijednost, bit će teško da je vratiš. Nikada nemoj biti toliko ljubazan da zaboraviš biti pametan i nikada nemoj biti toliko pametan da zaboraviš biti ljubazan. Bićeš samo u najtežim vremenima svog života. Ta vremena će te učiniti mudrim, zrelim i neustrašivim.